Dobro jutro, evo vas pozdravljam. Evo popis za ove elitno kolo što počinje 25.3. Lučko protiv Turske, 28. protiv Portugal i 31. protiv Slovačke. Sve će utakmice biti u Hrvatskoj. Znači sad ste već vremena na funkciji, što ste detektirali kao neki najveći potencijal naše reprezentacije u tom dobrom uzrastu i možda neki najveći problem? Evo, krenut ću po meni najveći problem. Mislim da imamo jako malo vremena sa njima uopće nešto napraviti što se tiče treninga, uigravati nešto. Što se tiče potencijal, imamo uvijek i uvijek ćemo imati talentirani igrače. Tu iz Hrvatske, to svi znaju. Jednu stvar što sam ja osobno detektirao i pokušavam svaki put kad sam s njima utupiti u njihovim glavima je da jedini način red radi disciplina. Turska, Slovačka, s Turskom ste već igrali, koliko se sjećam, tko je tu najjači? Znači, Turska, igramo prvo protiv Turske, to je jedna nezgodna momčad, fizički su moćni. Mislim da smo mi sa njima lila tu negdje, također sa Slovačkom. Slovačka je jedna radiška ekipa, ali svi momčadi su dobri.